imat ćemo još mnogo ovakvih natpisa, ali mi smo dali sve od sebe u sklopu izvanredne sjednice i sjednice Odbora za gospodarstvo da se što više službenih činjenica iznese u javnost. Ni to nije bilo dovoljno Andreju Plenkoviću, za njega ova tema je, čime se izruguje građanima Republike Hrvatske, i dalje ostala prekompleksna da bi pronašao iti jednog krivca. I sada mislim da ono ključno čime se mi trebamo baviti, ne idući natpis u bilo kojoj tiskovini, nego kontinuirano prozivanje Andreja Plenkovića da objelodani sve činjenice koje ima na raspolaganju, pronađe sve odgovorne u ovoj aferi, ali prije svega sam preuzme zapovjednu odgovornost i raspiše izbore tako da hrvatski građani njemu presude i kažu imaju li još uvijek u njega povjerenja da ih zastupa u ovoj zemlji. Ministar Filipović nije moj izvor informacija u ovoj aferi. Dakle, ja pozivam svakog ministra u vladi Andreja Plenkovića, ne samo ministra, da prepozna MOST kao stranku koja je posvećena i dosljedno radi na suzbijanju korupcije u Republici Hrvatskoj i tko god ima bilo kakve informacije, neka nam slobodno dođe, mi ćemo sve svoje izvore sustavno štititi. A što se tiče ovih naklapanja o tome tko je nama dao informacije, one samo pokazuju nešto drugo i mnogo bitnije. Da je trenutno u tijeku bratoubilački rat u HDZ-u oko toga tko je kriv za aferu plin za cent i kako su stvari krenule, počelo s time da će svi preživjeti, a možda politički više nikoga ne bude na tom stratištu. I to je ono što građani Republike Hrvatske treba zanimati. A ovako, prebacivanjem toga ko je dao informacije MOST-u, oni samo pokušavaju optužiti jedni druge, što nas uopće ne interesira, ali još jednom šaljem poziv svim poštenim HDZ-ovcima koji su usmjereni na borbu protiv korupcije, da se slobodno jave MOST-u, da nam daju informacije koje imamo, mi ćemo rado, kao i do sada, zastupati interese hrvatskih građana. Ministar Filipović nije taj izvor informacija. I pozvala još jednom i ministra Filipovića i gospodina Barbarića i sve ostale direktno uključene u ovu aferu, ali i one koji nisu javnosti poznati, da nam slobodno dođu sa svim informacijama koje imamo i da ćemo ih mi rado podastrijeti hrvatskoj javnosti. Jer ovo samo služi da bi se preko leđa MOST-a odvijao bratoubilački rat u HDZ-u i da bi se maknuo fokus s bitne stvari, a to je jesu li te informacije istinite i tko će za njih odgovarati. To vam je kao kad vas novinare pitaju tko je vaš izvor informacija umjesto da se fokusiraju na aferu koju ste otkrili. Nije točno da je pošteđen, nego je ovoga puta oporba tražila nešto drugo. A tražila je nakon svih afera koje su do sada bile prisutne da Andrej Plenković bude taj koji će konačno preuzeti odgovornost i dati ostavku, odnosno u praksi raspisati prijevremene izbore. To je ono što je oporba tražila. Nije dosta još jedan ministar Filipović. Ovoga puta, s obzirom da je direktno ugrožen i jasno ugrožen interes svih građana Republike Hrvatske, ostavku treba dati Andrej Plenković. Što nama znači da još jedan ministar ode? Mi smo već u vremenu kada se mogu raspisati izbori. To znači časno postupiti. Gordan Jandroković, ako mu Ustavni sud kaže da ne zna raditi svoj posao, treba sam ponuditi ostavku da bi zadržao dignitet tako bitne funkcije. Ako vam 10. ministar po redu je na neki način dio neke afere, i ne samo on, nego i čelnici institucija, a vi ste ih doveli na to mjesto, onda vi preuzmite tu odgovornost. Mi nemamo ništa od smjene još jednog ministra. A mi smo tražili da se utvrde i svi drugi odgovorni, i da oni također politički podnesu odgovornost za ono što su činili. Naravno da se nikome neće oduzimati državljanstvo, niti je to moguće u skladu s Ustavom Republike Hrvatske. Ta praksa postoji u nekim zemljama u slučaju dvojnog državljanstva, ali u Republici Hrvatskoj niti je to europska pravna stečevina, tako nešto nije moguće. No tu poruku treba politički shvatiti drugačije. S obzirom na količinu gospodarskog kriminala koja je prisutna u Republici Hrvatskoj
i činjenicu da većina onih koji su odgovorni za taj kriminal prolazi nekažnjeno, čovjek se doista ne može ne zapitati kakve su mjere u ovoj zemlji potrebne da bi ta praksa prestala postojati. I to je smisao te političke poruke. Pa zar bi trebali oduzimati nekome državljanstvo da se jednom pošalje jasna poruka da nećemo tolerirati gospodarski kriminal koji radi protivno strateških i temeljnih interesa Republike Hrvatske. A u praksi i kroz zakone, ne, nećemo nikome oduzimati državljanstvo. Znači, to nije bila ozbiljna najava? Ne, to nije najava zakonske izmjene, jer to nije u skladu sa europskom pravnom stečevinom. Međutim, je jedan oblik političkog vapaja, s obzirom na činjenicu da u Hrvatskoj očito ništa ne uspijeva zaustaviti razmjere gospodarskog kriminala, niti konačno utvrditi krivce za takvo postupanje.